Savez za promjene od danas je savez za pobjedu. Tim nazivom jasno poručuju da su uvjereni u svoju izbornu pobjedu. Kandidat ovog saveza za predsjedničku funkciju u Republici Srpskoj, Vukota Govedarica, istakao je da želi da svaki dan bude dan pobjede Republike Srpske. Već uveliko razmišljaju o formiranju vlade, a lideru NDP-a Draganu Čaviću prepustit će ili premijersko mjesto ili mjesto predsjednika Narodne skupštine. Jedan od prvih koraka bit će Zakon o ispitivanju porijekla imovine. Naravno, nama treba zakon koji će definisati potpuno novi obrazac sukoba interesa. Treba nam vlada Republike Srpske koja će se baviti poreskim rasterećenjima i rasterećenjima rada. Treba nam vlada Republike Srpske koja će, kao što sam rekao, svaki dan stvoriti ambijent u kome ćemo pobjeđivati za Republiku Srpsku, jer građani Republike Srpske to zaslužuju. Kandidat Saveza za pobjedu za srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, Mladen Ivanić, smatra da imaju bolju izbornu kombinaciju od njihovih političkih protivnika. On je naveo da iza sadašnje vlasti stoje još samo oni koji imaju veliki interes ili su ucijenjeni. Oni su dugo, predugo i ljudi moraju biti svjesni činjenice da će sve ostati isto kad bi oni pobjedili. Na svu sreću neće, uvjeren sam da ćemo pobjediti i donijeti novo, drugačije i bolje Republici Srpskoj. I puno više dostojanstva običnom čovjeku, i puno više posla, i puno više pravde, i puno više optimizma. Ubjeđeni smo u veliku pobjedu koalicije okupljene oko Saveza za pobjedu i svjesni činjenice da ćemo u narednih nešto više od 2 mjeseca snagom naših argumenata doći do svakog čovjeka u Republici Srpskoj i pokazati da narod Republike Srpske zaslužuje pobjednički ambijent koji nude i koji iza kojeg stoje naši zajednički kandidati. Predsjednik NDP-a Dragan Čavić istakao je da je njegova stranka na izbornoj listi SDS-a za parlamentarnu skupštinu BiH, a da će za Narodnu skupštinu nastupiti uz Naprednu Srpsku, Naprednu stranku i Partiju Sloboda. Vjerujemo da pred nama dolazi vrijeme u kome će se jasno pokazati lice svih političkih aktera u Republici Srpskoj i očekujemo da će prije svega kampanja koja predstoji biti u okvirima potreba Republike Srpske, demokratska, bez podmetanja sa kvalifikacijama koje proizlaze iz realnog života, ne iz imaginacije, i da će osnovne teme biti bolji život ljudi. To je osnovna poruka koju će nositi Savez za pobjedu, vjerujući da je ljudima prije svega potreban bolji život. Iz Saveza za pobjedu napominju da će i ove godine njihovi politički protivnici pokušati napraviti izbornu krađu, ali da će nastojati to da spriječe. Jedan od koraka je, kako su rekli, zaključak parlamenta Bosne i Hercegovine koji definiše nadzor nad štampanjem glasačkih listića.